Koje su različite metode testiranja za svinjsku gripu? Testiranje na svinjsku gripu uključuje korištenje specijaliziranog laboratorijskog testa, koji se obično naziva PCR, ili lančana reakcija polimeraze, test. Ovaj test općenito zahtjeva nekoliko dana do tjedan dana prije određivanja rezultata. Većina liječnika zadržava primjenu PCR testa za trudnice. Osobe koje su hospitalizirane s gripom ili osobe koje imaju kompromitrani imunološki sustav te su pod povećanim rizikom za ozbiljne komplikacije gripe. PCR test je jedina vrsta testa gripe koji može specifično diagnosticirati svinjsku gripu, a to se radi usporedbom uzoraka dna uzetih od osobe zaražene gripom genetičkom sastavu virusa svinjske gripe. Većina ljudi za koje se sumnja da imaju svinsku gripu ne dobivaju ovaj test i umjesto toga mogu se dijagnosticirati ili na temelju simptoma ili putem brzog dijagnostičkog testa za gripu. Dijagnostički test za gripu je test gripe koji većina liječnika koristi. Ne može se uvijek razlikovati između specifičnih sojeva gripe, a ne koristi se u testiranju svinjske gripe ali često može pozitivno otkriti prisutnost virusa gripe otprilike 10 do 70% vremena. Te se obično izvodi pomoću brisa koji je umetnut u neosiliju usta kako bi se dobio uzorak iz nazalnog prolaza ili istražnjeg dijela grla. Nakon što se uzorak dohvati, liječnici ga mogu testirati u laboratoriju i vratiti rezultate obično u roku od 30 minuta. Ako su rezultati pozitivni, Liječnici obično propisuju antivirusne lijekove i šalju svoje pacijente kući s naputkom da se odmaraju i piju puno tekućine. Iako dijagnostički test brzo gripa ne može točno utvrditi prisutnost svinjske gripe, liječnici od 2011. godine još uvijek često pretpostavljaju da njihovi pacijenti imaju svinjsku gripu ako se rezultati ovog testa vrate pozitivno. Razlog za to je zato što je pandemija svinjske gripe, koja je počela 2009 godine, bila toliko raširena da liječnici zaključuju da većina ljudi vjerojatno ima svinsku gripu ako im je dijagnosticirana gripa. Liječenje svinjske gripe i drugih vrsta gripe uglavnom je isto, pa se stoga liječnici obično ne bave testiranjem svinjske gripe posebno kod većine ljudi ako su inače zdravi. Neki liječnici se ne zamaraju testiranjem na svinsku gripu ili druge vrste gripe i umjesto toga mogu diagnosticirati svinsku gripu na temelju simptoma pacijenta. Razlog za to je vjerojatno zbog toga što je svinska gripa rasprostranjena od kako je postala zabrinjavajuća 2009 godine ako se čini da se simptomi poklapaju s bolešću. Sve vrste gripe, uključujući svinsku gripu, obično moraju proći svoj tečaj, a liječnici svojim pacijentima obično propisuju antivirusne lijekove kako bi ubrzali oporavak.